U početku skupštine izaslanike pozdravio predsjednik HSS-a Krešo Beljak i uputio riječi podrške. Drago mi je da ste se danas okupili u ovako velikom broju. Tako je kako je, kako bi rekli mladi, ima nas i to je vrlo, vrlo važno. Živimo u jednom kritičnom momentu, ne samo u Zagrebačkoj županiji, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu. Iako su vremena teška i za HSS, mislim da je tim teškim vremenima kraj. Mislim da napokon HSS ima ono što već dugo godina nije imao, a to je jedinstvo. I mislim i siguran sam da ćemo u vremenima koje dolaze sve više i više jačati, rasti, pomladiti se, da će doći neki novi ljudi. Beljak se osvrnio na stanje u HSS-u, kazavši kako su i zbog njegovih poteza neki članovi otišli, ali se nada da će se dio tih članova vratiti u stranku. Možda se vratiti neki koji su nas napustili, između ostalog dijelom i mojom greškom, krivim odlukama, ljudi smo od krvi mesa tko radi taj i griješi. Krešo Beljak je naglasio kako je siguran da će HSS na budućim parlamentarnim izborima pokazati svoju pravu snagu. Siguran sam da će već na sljedećim parlamentarnim izborima HSS pokazati svoju pravu snagu, a onda na lokalnim izborima vratiti ugled koji je imao i ne samo koji je imao, odnosno ne samo vratiti, nego ga značajno pojačati. Duboko sam uvjeren u to. Zahvaljujem se svima vama koji ste uspjeli izdržati najgore, najgore je prošlo. Najviše, naravno, vašoj predsjednici Martini Glasnović, koje je možda bilo i najteže i svi vi koji ste ju podržavali i koji podržavate, zahvaljujem se i njima i vama, zbog toga jer nije jednostavno kad vas napusti župan, i to dugogodišnji župan, nije jednostavno kad odu svi važniji ljudi iz županije, a mislim, siguran sam i vidimo danas da smo se uspjeli usprkos tome održati. Predsjednik HSS-a je poručio članovima da se trebaju početi pripremati za sve one izbore koji dolaze. U budućnosti treba pojačati rad, vratit će se neki ljudi, neki već jesu. Treba osnovati organizacije u svim onim općinama i gradovima gdje je rad nešto zamro i treba se početi pripremati za sve buduće izbore koji dolaze. I ono što ću vam poručiti na kraju, više rada, upornog rada, a manje vraćanja u prošlost, što je bilo ne možemo vratiti. I po tim isto tako razumijevam, tradicija da, sjećanja na sve ono što je bilo, a HSS bi mogao 365 dana u godini imati svaki dan nekako obilježavanje, jer smo jednostavno stranka koja je stara 118 godina, to ne može biti prioritet političkog djelovanja, treba se okrenuti novim generacijama, mladim biračima, njihovim potrebama, njihovim interesima i onda sigurno rezultat neće izostati. Izvješće o radu podnijela je predsjednica županijske organizacije HSS-a Zagrebačke županije Martina Glasnović, koji je jednoglasno usvojeno. Zadnjih godinu dana HSS nije prošao kroz jednostavno razdoblje. Borili smo se prvu polovicu godine sa korona krizom, što je značilo manje stranačkih aktivnosti i okupljanja članstva. No, evo, u tih godinu dana donijeli smo neke važne odluke. Predsjednica HSS-a Zagrebačke županije je naglasila važnost odluke da se preuzme odgovornost za provođenje važnih projekata Zagrebačke županije. Između ostalo, kao dio većine, preuzeli smo odgovornost za kvalitetne projekte i programe koje Zagrebačka županija može i mora provoditi za sve stanovnike Zagrebačke županije, kao i ravnomjerni razvoj. Na kraju se predsjednica HSS-a Zagrebačke županije Martina Glasnović osvrnula na stanje u HSS-u Zagrebačke županije. Na nekima još trebamo poraditi, no evo s ovom skupštinom mogu reći da smo okrenuti budućnosti, ali na način da djelujemo u sadašnjosti.